dan, ja sam Goran Moravček, povjesničar kulturno-povijesne baštine. Nalazimo se u gradu Bogenšperku u Sloveniji. Ovdje je živio Janez Vajkard Valvazor, tu je stvarao. Bio je putopisac, bio je istraživač, bio je grafičar, bio je knjigotiskar. Poznat je i u našoj povijesti zbog toga što je ostavio tragove i zapise o Rijeci, o Kastvu, o opatiji Svetoga Jakova, o Klani, o Senju. Pisao je puno o našim krajevima u 17. stoljeću i nekad su nam to jedini izvori iz tog njegovog dijela Slava Vojvodine i Kranjske o tim našim krajevima. Zbog toga se ovdje nalazimo jer na neki način povezujemo se sa povješću Rijeke, sa povješću Kastva, sa povješću našega kraja. Na putu smo tragom povijesti naših krajeva. Tako da, poslije Ljubljane, evo, posjetili smo, Ljubljane je rodno mjesto Valvazora, tog velikog slovenskog, ali mogu reći i hrvatskog polihistora. Nalazimo se u gradu Bogenšperku gdje je on stvarao. Valvazor je bio ratnik, bio je slavan i u bitkama protiv Turaka i tu je stekao bogatstvo. Međutim, on ga nije potrošio na trice i kućine, nego je ovdje osnovao grafičku zbirku, tiskaru i ovdje je tiskao neka svoja vrlo značajna djela. Nažalost, zapao je u dugove radeći na tom kulturno-povijesnom planu. Svoju bogatu knjižnicu je prodao zagrebačkom nadbiskupu Mikuliću i to je zapravo temelj zagrebačke metropolitane. Valvazor je nakon Bogenšperka bio prisiljen prodati dvorac, kaštel i otići u Krško gdje je preminuo, ne znamo točno gdje mu se nalazi grob. Završio je zapravo tragično, međutim dijelo koje je ostavio iza sebe je grandiozno i ono je izdržalo sve kušnje vremena, evo zbog toga se mi ovdje upravo danas i nalazimo.